capito, e lì si andava a Venena. Di là sono che si è una viva di spazio a casa da Sagnana e poi ci era spisa. Muzika, ples i neopisiva sreća, tako bi se ukratko mogla opisati manifestacija Budi moja sunčana sjena, kojom su djeca sa poteškoćama u razvoju, a koja su štićenici Tuzlanskog servis centra Soci, pokazala kako doživljavaju dane, mjesece i godine u kojima se sa svojim prijateljima i članovima porodice raduju. U igrokazu Majka godina učešće je uzela i Fata Kovačević, koja je zajedno sa svojim prijateljima iz centra igrala njoj itekako interesantnu ulogu. Danas ću čitati dvije recitacije i glumit ću mjesec juni. Stvarno, pred ljudima mi je stvarno lijepo i navikla sam na njih i nemam prijem. Jednako kao Fati, na nastupima bilo je lijepo i Leli i Saneli. Pa ne da mislim, ali prvi ja sam najbolji nisu. Ti si prvi bolestan, ja sam skromila, ali moje svi sam priznat da sam ja radio 14. dan ljubav. Pa da, zadovoljno. Pa moja uloga februara, mjesece, godišnje mjesece, ovim dobima godišnjim, tamo imali smo glumu, tamo da snimamo to, imali smo davno recitovanje, pjesmicu. A kaži mi, Lela, kako se ti osjećaš kada imaš priliku ovako da nastupaš pred publikom? Pa ekstra, sviđa mi se, strava mi je, stvarno cool je. Mi učestvujemo u predstavi mjesece u godini. Ja sam mjesec juli. Evo, kaži mi, kakav je tebi osjećaj kada se pripremaš za neke aktivnosti, kada trebaš izaći pred svoju publiku nešto im predstaviti? Pa lijepo, ali sam ja puno tremaraš, veliki fan, da malo se i prepadnem i tako. Ali lijepo. Igrokaz je bio tek jedna od čitavog niza zanimljivih aktivnosti kojima su štićenici Centra Soci pokazali sve što su naučili tokom ljetne škole kulture. Tako je u kući Plamena Mira upriličena i izložba crteža kojima su djeca sa poteškoćama u razvoju predstavila pravila lijepog ponašanja drugih ljudi prema njima. Bit projekta je da djeca koja nemaju poteškoće u razvoju, ako se kažemo sa normalnim razvojem, vide kako to žive, šta radi djeca sa poteškoćama u razvoju i da ta djeca nauče živjeti sa njima, da nauče pomagati, da vide da ta djeca vrijede isto kao i oni normalno, kao i sva djeca i da zaslužuju samo malo više podrške, malo više pomaganja i da sa njima može isto tako dogovarati i raditi. Pa tako smo mi htjeli pokazati ovdje da se djeca sa posebnim potrebama isto tako mogu biti uključeni u sve ostale aktivnosti kao djeca bez poteškoća u razvoju, u umjetnost, u muziku, u različita stvaralaštva i slično. Osim Ministarstva kulture, sporta i mladih Tuzlanskog kantona, podršku organizatorima današnje manifestacije pružili su mladi umjetnici iz benda Balsika, ali i iz plesne grupe Dirty Angels Crew.